Poznati svećenik i karizmatik James Manjakal. Svećenik koji je poznat po tome što ima Isusove rane na svome tijelu. 2012. doživio iskustvo u kojem je imao viziju raja, pakla i čistilišta. Više ovo me otkrio u svojoj knjizi Vidio sam vječnost. Tamo opisuje kako otkrio pravo iznenađenje u raju. Da je u raju vidio ljude za koje nikada nije mislio da će tamo biti. Zaista kaže vam, carinici, bludnice, pretakoše vas u kraljestvu Božjem. Vidio je ljude, alkoholičare, prostitutke, narkomane, strastveni pušači ili ljude koji su drugi smatrali velikim grešnicima. Prepoznao jednog čovjeka kojeg je znao i za kojega je mislio da će završiti u paklu. Pitao ga je kako si ti uspio ovdje doći. Ovaj čovjek je otkrio kako je u čistilištu proveo svega nekoliko dana i da je sad ovdje. Ovaj čovjek je otkrio da je pred kraj života dobio ozljedu kralježnice, te da je bio nepokretan 17 mjeseci u krevetu, ali da u bolnici doživio veliko obraćenje. Svećenik ispovjedio sve svoje grijehe i snažno se je pokajao. Sve svoje patnje nosio je s radošću i prikazivao ih Gospodinu, te mnogo molio molitve za dobivanje potpunog oprosta. Susreo je ženu koja je bila prostitutka. Ta žena mu isto otkrila kako se pokajala i da je na bolesničkoj postelji provela posljednjih 7 godina, a sve patnje prikazala za iskupljenje svojih grijeha i za svoje posvećenje, te da je bila nekoliko mjeseci u čistilištu i sada u raju. Susreo je svećenika koji je ostavio svoje svećeništvo i oženio se bivšom redovnicom. Ovaj čovjek mu je ispričao da se također pokajao, da mu je bilo žao što je to učinio, da je u čistilištu patio nekoliko mjeseci i sada je u Božoj prisutnosti, da je sve patnje u životu koje je imao za podnijeti prinosio Gospodinu. Blago onima koji peru svoje haljine, imat će pravo na stablo života i na vrata će smijeti u grad. Također vidio u čistilištu mnoge pobožne ljude koji su prakticirali svaki dan misu, krunicu, čitali pobožne knjige. Ali Isus je rekao, ovi ljudi su prakticirali pobožnost, a nisu živjeli po mojoj volji. Brinuli su samo o sebi. Mislili su da su predamnom pravedni, ali nisu. Sve samodopadnosti, oholosti, čak su osuđivali druge. Uistinu ovo je radosna vijest vidjeti da Isus svakom čovjeku želi oprostiti. Moraš se ispovijediti i okrenuti od toga grijeha. Budi siguran da je Božje milosrđe već od svakoga grijeha. On ti je spreman oprostiti, ali ti se moraš ispovijedati, pokajati i okrenuti od toga grijeha. Čitaj Bibliju i provodi u djelo. Moli se. Jedina utjeha u ovom životu je u vjeri u Boga.